Neizvjesna utakmica između Borca i Halubjana. Na kraju su slavili domaćini. No, najprije su 2 puta zaprijetili gosti. Prvu priliku utakmice ima napadač Halubjana Blečić, koji puca preko gola. Potom slijedi lukav pokušaj veznjaka Halubjana Majetića, no vanjska felša nije urodila plodom. Potom su Bakreni opasniji. U glavnoj ulozi je Dukadžin, čiji je povratak u Borac osvježio igru žutih. Najprije lukav je lob udarac glavom, a potom specijalitet kapetana Borca, prodor s boka. U 29. minuti Borac vodi 1:0. Vratar Halubjana nije najbolje reagirao, a u gužvi se najbolje snašao prisebni Žeželić, kojim nisu zasmetala niti trojica igrača obrane Halubjana. Najveću priliku utakmice ima Halubjan u drugom dijelu prvog dijela. Slobodan udarac izvodi Majetić, no vratar Bakra Ravlić vadi loptu ispod prečke. I još jedna prilika za Bakrene. Izvrstan prodor agilnog napadača Borca Žeželića i stiže treća prijetnja kapetana Dukadžina. U drugom dijelu vidjeli smo najbolju šansu utakmice. 4. prilika Dukadžina. Nakon solo prodora pogađa prečku. Uzvraća mu agilni napadač Halubjana Blečić, koji još jednom prijeti golu Borca. Kada je Halubjan pomalo nestajao s terena i kada se činila će utakmica u mirne vode, gosti su dobili prekid i nakon prekida izjednačili za 1:1. Potom gosti preuzimaju inicijativu. I poslastica za kraj. Kada se činilo da će utakmica završiti remijem, na scenu stupa miljenik navijača Borca Mario Sedlić u kooperaciji s obranom Halubjana. Pobjedonosni gol za 2:1, gol koji će se pamtiti.